Tema današnje epizode je jedna od najkontroverznijih i najuzbudljivijih u teologiji. Isusove tvrdnje o svojoj božanskoj prirodi. Započnimo s njegovim izjavama poput "Ja sam kruh života". To je prilično snažna izjava, zar ne? Apsolutno. Kad kaže ja sam kruh života, jasno pokazuje da on nije samo fizički, već i duhovni izvor hrane. Za nas kršćane, to znači da bez njega naši duhovni životi nisu potpuno ispunjeni. Da, a kad dodaje "ja sam svjetlo svijeta", to je kao da kaže "ja sam vaša vodilja u tami". Stvarno daje osjećaj da je on izvor svjetla u našem životu, pogotovo u trenucima kada se osjećamo izgubljeno. Točno, i ta ideja da nije od ovog svijeta dodatno potvrđuje njegovu božansku prirodu. Ako nije odavde, odakle je onda? To implicira da ima nešto veće, nešto transcendentno u njegovoj osobi. I ta izjava, prije nego što je Abraham bio "ja jesam", zaista razbija granice vremena. Isus zapravo potvrđuje svoje vječno postojanje. Njegova povezanost s prošlim, sadašnjim i budućim vremenima je nevjerojatna. Slažem se, i dobri pastir dodaje dubinu njegovoj brizi za nas. Pastir ne samo da čuva ovce, nego im također omogućava život. On ne napušta svoje sljedbenike, čak ni kad je teško. To je izraz božanske ljubavi. Zanimljivo je i kad kaže "ja sam uskrsnuće i život". To je gotovo kao garancija, obećanje vječnog života za sve koji vjeruju u njega. Zvuči kao nešto samo Bog može obećati, zar ne? Da, to je temeljna poruka kršćanske vjere, vječni život. I naravno, na kraju kad kaže "ja sam put, istina i život", jasno stavlja do znanja da je on jedini put do Boga, da je on sama istina i da on daje život. Takve izjave ne možete doživjeti kao ništa drugo nego božanske. Dakle, sve te izjave zapravo čine izazov za nas, je li on Bog ili je jednostavno bio lud. Nema sredine. Možemo li prihvatiti sve te tvrdnje ili ih odbiti? Mislim da je to srž problema. Ako prihvatimo njegove tvrdnje, onda se suočavamo s božanskom istinom. Ako ih odbacimo, onda uopće ne možemo shvatiti njegovu misiju. Ta odlučnost, ili jeste Bog ili nije, ostavlja vrlo malo prostora za kompromis. Točno. I na kraju, svatko od nas mora donijeti svoj vlastiti sud. Ako vjerujemo u Isusa kao Boga, onda će naše živote oblikovati te izuzetno duboke izjave. Ako ne, onda nam ostaje samo pitanje tko je on zapravo. Možda je to najvažnije pitanje koje sebi možemo postaviti.